Za nju, vidim da su je podržali svi mogući pjevači sa estrade, čuli su je kako pjeva i ona zaslužuje svaku pažnju, jedan veliki aplauz, ona se zove Dijana Vukovac. Dijana i ja ćemo otpjevati jednu duetsku pjesmu i ona će otpjevati dvije pjesme koje bude htjela i koje odabere sa Raškom. Molim vas za pažnju, zaista to je nešto posebno kako ta djevojka pjeva.